da nas ne sramotite pred našim YouTube gledateljstvom kojeg ovom prilikom pozdravljamo. Hvala ti Isuse, u eteru smo. Dobro, evo nastavljamo našu biblijsku poduku od izvanredne važnosti na temu krštenja u Duhu Svetome. Nakon 3 dana Splita i 2 dana Šibenika, evo nas i u Zadru. Hvala ti Isuse. Znate, već i sami ste to doživjeli. Ljudi imaju fantastične ideje o krštenju u Duhu Svetome. Otprilike je to ovako. Ja ću doći negdje i pojavit će se neki sveti Božji čovjek na kojem je Duh Sveti Božji. I kad on mene dotakne, to će sve preći na mene i od tad nadalje ja ću biti točno kao Isus i svi apostoli i mene će prati ozdravljenja, znamenja i čudesa, jel tako? Tako je. I zato ste vi svi skupa ovdje, a ja sam da vam razbijem tu fantastičnu ideju da mi, hvala ti se, gradimo na čvrstim temeljima i da doista oni koji budu ustrajni, koji budu trčali ovu trku tako da pobjede, koji ne budu ulazili u boj kao da mlate u zrak, nego znaju s kim se bore, koji budu krotili svoje tijelo, hvala tebi Isuse, po 1. Korinčanima 9.24-27 mogu i hoće uživati blagoslove koji su nam dostupni po Kristu Isusu kroz djelovanje Duha Svetoga. Doista nama je dostupna sila Gospodnja i to ista sila koja je sišla i na Isusa Krista, eno na Jordanu, i po kojoj je Isus Krist djelovao za vrijeme svog zemaljskog života kao sin čovječi. Dakle, kao sin čovječi on bio pomazan na Jordanu, Luka 3. poglavlje, stihovi 21 i 22. I on je s tim Duhom Svetim obilazio svu Galileju, naravno gdje god bi došao, Bog je bio s njime, djela 10.38, i onda bi on razarao djela đavolja i ozdravljao naravno sve ljude koji su bili bolesni ili potlačeni. No, idemo dalje. Ja bi nazvao, evo, uzeo sam taj naziv iz jednog poglavlja u knjizi o i sa John G. Lakeom, knjiga Kako doći do duhovne sile. Ona je posvećena fenomenu John G. Lake-a i ima poglavlje koje se meni osobno jako čini važnim. Ja sam ga preveo ovako: budi čvrsto odlučan uspjet ili ne odustaj. Na engleskom je to be determined to succeed. Znači, nemoj nikad odustat jednom kad si odlučio da ćeš uspjet. Nemoj odustat. Ja se sjećam, Smith Wigglesworth je rekao: kad znaš da ti nešto pripada, da je Božji amen na time, e onda ne odustaj dok ne postigneš ili ne prisvojiš. I tu je problem, jer mi nismo ustrajni. Pa evo Isuse, ti znaš što je meni na srcu. Ja te molim Isuse da ova poruka izađe u sile Duha, da to bude riječ koja u sebi nosi život, da bude blagoslov za sve koji slušaju, da natapa žednu zemlju naših srdaca, da sjeme života donese rod života. Hvala tebe Isuse da se mi doista blagoslovljeni od strane tebe ispunimo silom Božjom i da možemo biti na ovoj zemlji kao tvoje tijelo kroz koje ti dovršavaš ono što si započeo činiti i govoriti o tijelu iz Nazareta po dijelima 1:1 na što smo svi mi pozvani. Hvala ti Isuse. Evo Isuse, ja te molim da ti doista bude živo prisutan s nama, da te osjetimo tvoje živo prisustvo, da prosvjetliš naša srca, da razumijemo ovu riječ, da mi doista možemo primiti ovu snagu i djelovati s njome za blagoslov drugih i tebe na slavu, a i mi da uzrastemo, jer i ni to ne možemo bez pomoći Duha Svetoga. Luka 18. poglavlje, čitamo prvih 8 stihova, uočite: a govoraše im i prispodobu Isus kako valja svagda molit i ne posustat. Naglasak na molit i ne posustat. A govoraše im i prispodobu. I sad ide slika putem koje Isus ukazuje, upravo rečeno, da bi pokazao nama što se događa ako mi molimo i ne posustanemo. Pazi. Govoreći, u nekom gradu bijaše neki sudac. Boga se nije bojao, a na čovjeka se nije obazirao.
mogli bi reći jedan tvrdi svjetovni čovjek, bezbožnik. A bijaše u onom gradu neka udovica i dolazila je k njemu govoreći, obrani me od protivnika mojega. I ne htjede za neko vrijeme taj sudac koji se Boga nije bojao, a za ljude nije mario. No nakon toga reče u sebi, ako se Boga i ne bojim i na čovjeka ne obazirem, ipak, pazi, jer mi ta udovica dodijava. Naglasak na dodijava. Dakle, Isus daje sliku da bi nam nešto pokazao. Pa onda zabilježite Luka 18.1. Da treba svakda molit i ne odustat. I onda pokazuje slikom zakonitost on, koja se odvija kad mi molimo i nikad ne odustajemo. Zamisli. I uzima za primjer svjetovnog čovjeka tvrdog srca koji Boga ne pozna, za ljude ne mari. To je znak tvrdog srca, čisto da znate. I jednu udovicu koja mu je dolazila i jer je bila potrebita, on je bio sudac, dakle državni činovnik, i onda ona njemu dodijavala. I on je rekao, iako se ja Boga ne bojim i za ljude ne marim, ja ću ovoj udovici jer mi dodijava ipak učinit uslugu da me pusti na miru. Obranit ću je da mi ne dolazi beskrajno dosađivat. Volimo te Isus. A gospodar reče, čujte što govori nepravedni sudac. Znači ovo je u najgorim slučaju. Ovo je zakonitost koja radi u svakom slučaju, čak i u slučaju najgorih. A pađe sad ovo, jeste spremni? A neće li Bog, o, volimo te Isus, mislim ovo je puno bolje od ovog suca, a neće li Bog obranit svoje izabrane ili izabranike? To smo mi. Koji dan i noć, ne samo 5 minuta prije ručka, dok se kuha ručak, misleći na ručak, Ne, dan i noć vape k njemu, ako je i odužio s njihovom stvari. Hoće reći, čak i ako oduži, hoće on, hvala ti Isus, obranit svoje u vezi njihove stvari. Čak i ako je odužio, jer evo nekad oduži, govorit ćemo danas o tome. A kaže vam, obranit će i brzo, ili sigurno, ali kad sin čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Zašto ljudi ne nastavljaju molit jednom kad se oduži, jer nemaju vjere da on hoće obranit njihov slučaj i da će im dati ono za čime vape, a on im kuša vjeru? No hoće li sin čovječi naći vjere kad dođe na zemlju? Neće naći vjere. Neće naći vjere. Dakle, Isus nam je dao sliku, najprije daje uputu. Ovako, ovako izgleda kad ljudi mole i ustraju moliti. Pokazuje zakonitost toga kroz sliku jednog nepravednog suca na najnižoj razini, jer on se Boga ne boji, a ne mari za ljude. Ali samo zato što je žena ustrajala i dodijavala, to bi bilo svakda moliti ne posustat. To bi svjetovno bilo dodijava mi. Kad mi pred njime stalno molimo, mi njemu ne dodijavamo, mi njega radujemo. Ali svjetovnom čovjeku je to dodijavanje. I on će reagirat da ga ne gnjavimo, a ovaj će reagirat jer nas voli. Jel razumijete? Pa uočite, ovo je jako ova slika iznimno važna. Isus nam je dao tu sliku da nas poduči da treba svakda molit ili uvijek ne prestat molit. Hvala tebi Isuse za pravu stvar. I nikad ne odustat. Iako oni odabranici Božji kojima pripada Božji blagoslov vapiju noću i danju k njemu i ne posustaju, on će obranit njihov slučaj, čak i ako to malo uzme duže vremena da bi se njihova vjera kušala. No, hoće li sin čovječi naći vjere? Pa evo, prosudite sami. Nastavljamo podudarni tekst Luka 11. Isus je došao sa gore, proveo je cijelu noć sa ocem i molio, i onda se vratio dole među učenike i oni su mu rekli, Luka 11, to je i naslov knjižice broj 64, nauči nas molit. Gospodaru, nauči nas molit. Kao što Ivan naučio svoje učenike. I evo Isus najprije molitvu Gospodnju i onda ovako, i reče im. Evo opet slika.
Tko od vas ima prijatelja, pa o ponoći pođe k njemu i reče mu: prijatelju, posudi mi tri kruha, jer k meni je s puta došao prijatelj moj, a ne znam što stavit predanje. A onaj mu iznutra, imate sliku, ovaj kuca na vrata, već je kasno, ovaj unutra, iznutra odgovorivši reče: ne stvaraj mi neprilike, vrata su već zatvorena, a dječica moja sa mnom u postelji, ne mogu ustat da ti dadnem. Prirodni čovjek. Kaže vam, ako i ne ustane, da mu dadne zato što mu je prijatelj. Ja se uvijek ovdje kad gledam ovu sliku, ovo je slika, sjetim Isusa koji je moj prijatelj, po Ivanu 15, stihovi 14 i 15. A uvijek ja uđem, razmišljam se, dobro, što bi moj prijatelj napravio? Ako mi je doista prijatelj. A Isus nije samo prijatelj, on je doista prijatelj. Pazi. Kažem vam, Isus, ako i ne ustane da mu dadne zato što mu je prijatelj, ustaće barem zbog njegove drzovitosti da mu dadne što god treba. To bi bila slika. I onda Isus kaže, evo nauka, a tu idemo. I ja vama kažem, ištite i daće vam se. E sad, proširena verzija ulazi u sam korijen riječi i onda daje dublji smisao riječi izvornog teksta, pa kaže, znači, to je što izvorni tekst u sebi nosi. Ištite i nastavite ištat. Ili iskat. Ištite i nastavite iskat. I nastavite iskat i daće vam se. Tražite i nastavite, to je dakle neprestano, continuous. I nastavite tražiti i naći ćete. Kucajte i nastavite kucati, otvorit će vam se. Ne kuc kuc i onda zaposlom svojim, nego kuc kuc, pa kuc kuc, pa kuc kuc, pa ako treba prespavati pred vratima, pa opet kuc kuc. To znači kucajte i nastavite kucati i otvorit će vam se. Evo ga opet. Jer svatko tko išće i nastavi iskat, prima, i tko traži i nastavi, svatko tražit nalazi, i onomu koji kuca i nastavlja kuca, to otvorit će se. Pazi, evo opet slika. Ako u koga od vas koji otac sin zaišće kruha, zar će mu kamena dat? I ako zaišće ribu, zar će mu umjesto ribe zmiju dat? Ili ako zaišće jaje, zar će mu štipavca, to bi bio škorpion, dat? Evo ga ključna rečenica, kulminacija ove naše, hvala ti Isuse, uvodne riječi, biblijske poruke, Luka 11.13. Ako vi, dakle, koji ste zli, znate dobre darove davat. Uzmite u obzir da se krštenje u Duhu Svetome naziva također i dar Duha Svetoga. U dijelima 2.38. Dar Duha Svetoga. Pazi. Koliko će više Otac Nebeski davat Duha Svetoga onima koji u njega išću? Hvala te Isuse. Dakle, sve ovo je bilo rečeno, obje slike i ove upute koje Isus pripojio ovim slikama, da bi mi razumjeli da onaj koji doista traži Duha Svetoga, on Duha Svetoga hoće i primiti. Ali gdje je problem? Mi ne tražimo kako treba. Mi tražimo pogrešno, po Jakovljevo 4.3, sa krivim motivima. Mi ne ustrajemo u traženju. Vraćamo se na John G. Lake-a. Ponavljam rečenicu. Meni osobno je to ključ ovog današnjeg predavanja od iznimne važnosti. To je bilo čitano u Šibeniku. Kaže, bio sam toliko gladan sile Božje da je to bilo jedino na što sam mogao misliti. Zašto je on primio i zašto su drugi primili koji su primile ono što nam svima pripada, jer su vapili noću i danju, nisu cilj ispuštali iz vida, odlučili su uspjet, to jest ne odustat.
Hvala tebi Isuse, bili su revni uspjet. Vapio bi Bogu cijelog dana kako bi obavljao svoje obaveze. Sve više i više sam želio biti razdvojen od svijeta i biti svet i pravedan. I nisam mario koliko će me ta sveta sila koštat. Ja bi platio do zadnjeg novčića. Nit sam mario koliko puta bi podbacio. Ja bi ustao, obrisao prašinu i iznova pokušao. Jel vi znate da tako i sportaši uspiju? Koji ne mare koliko su puta podbacile, koji cilj ne ispuštaju iz vida, koji trče da pobjede. Hvala tebi Isuse, oni pobjede. Bio sam odlučen ili odlučio sam i riješio. Hvala tebi Isuse, iznad svega što se može na zemlji zamisliti. Znači nema te zemaljske sile koja bi mogla, s kojom bi se moglo porediti koliko sam ja odlučio da dobijem Duha Svetoga i njegovu silu koju su Isus i apostoli imali, ili da umrem pokušavajući. Znači nema odustajanja. Hvala tebi Isuse. Sjećate se vi koji ste slušali, govorili smo o tome kako je on tražio i tražio, i onda je došla poplava duha i koje silu on očitova, da bi mu munje izlazile iz ruku, da bi ljudi padali na velikoj daljine, satima bi ležali pod duhom i iscijeljenja su bila na visokoj razini. On i dalje nije bio zadovoljan. I dalje, hvala tebi Isus. Iako je to bilo na visokoj razini, osnova je toliko crkava u Južnoj Africi, ali pazi on što kaže. Nastavio sam u službi iscijeljenja dok nisam vidio stotine tisuća iscijeljenih. Naposljetku sam se umorio. Iscijeljivao sam ljude dan za danom kao da sam bio mašina. I svo to vrijeme moje srce nastavljalo tražiti: o Bože, daj mi da te upoznam bolje. Želim tebe, ne tu silu. Moje srce želi tebe Bože. Gledat ljude spašene, iscijeljene i krštene u Duhu Svetome nije zadovoljavalo moju dušu koja je rasla, širila se. To je bio vapaj za većom svjesnošću Boga. Svjedočanstvo mene je čeznulo za samim Kristovim životom i ljubavlju. Rekli smo u Šibeniku da je najbliži čisto istine. Što se ovog tiče, John G. Lake, mi ćemo se sutra posebice ovog dotaknuti. Dakle, to je bio vapaj za većom svjesnošću Boga. Svjedočanstvo mene je čeznulo za samim Kristovim životom i ljubavlju. Nakon nekog vremena, moja duša je dosegla mjesto gdje sam rekao: ako ja ne mogu dobiti Boga u mojoj duši da zadovolji moju dušu, sve ovo ostalo isprazno. Izgubio sam interes za time, ali ako bi stavio sve ruke na bolesne, oni bi nastavili biti iscijeljeni po sili Božjoj. Dakle, na van je on imao ogromnu silu i veliku službu, ali me duša i dalje bila gladna, prazna, jer on nije dobio još puninu za koju je znao da mu pripada. Ta punina je Kristova božanska priroda i na to smo mi svi pozvani u Kristu Isusu. Hvala tebi Isuse. Isuse, volimo te i hvala tebi Isuse. Kaže: nikad neću zaboraviti Spokane, Washington, jer tijekom prvih 6 mjeseci mog boraga, to je na kraju bio grad gdje se on doselio nakon Afrike kao njegovo boravište, pokrenuo crkvu i onda je ozdravio doktorski potvrđeno 100.000 ljudi i postao počasni član tog grada, i to je bio najzdraviji grad na svijetu. On jednostavno sve ozdravio. Ta sila je dostupna. Znate što meni govori ta situacija? Da je sila Božja ozdravljenje. Da tu nema pitanja da li je sila Božja ozdravljenje, da li je volja Božja da mi budemo zdravi. Uvijek je volja Božja da mi budemo zdravi. Samo mi ne ispunjavamo uvjet. Uvijek. Znači nema nikad da nije njegova volja. Nikad. Zato što je on zdravlje. Ja sam Gospod koji dajem zdravlje, ili tvoj doktor. To sam ja. A on je duh, drugim Korinčanima 3.17, i on po duhu to ostvaruje u nama. Znači uvijek je njegova volja da ozdravimo, uvijek. Znači nema nikad da nije njegova volja da ozdravimo. S
samo mi nemamo dovoljno njega u očitovanju koji je zdrav. Nikad neću zaboraviti Spokane, Washington, jer tijekom prvih 6 mjeseci mog boravka tamo, Bog je zadovoljio vapaj mog srca i Bog je došao unutra i moj um se otvorio, moj duh je razumio iznova i bio sam sposoban govoriti o Bogu i govoriti srcem kao da nikad prije zato nisam bio sposoban. Bog je dosegao novu dubinu mog duha i otkrio nove mogućnosti u Bogu. Govori o božanskoj prirodi koja se očitovala. I na drugom mjestu kaže ovako, pazi što kaže. Stvarna svrha, ovo je na što smo mi pozvani kroz čistu istinu. Stvarna svrha postajanja kršćaninom nije sebe spasiti od pakla. Znate da ja kažem da je križ početak. Ili biti spašen i ići u nebo. Jer doista ljudi koji su spašeni idu u nebo. Ali oni su tek na granici kraljevstva kad uđu u nebo. Gdje je to od palače? Znači, stvarna svrha postajanja kršćaninom je postati dijete Božje sa karakterom Isusa Krista. Stajat pred ljudima zavjetovan do kraja, čak do točke umiranja, dok do smrti, odbijajući grijeh, odbijajući pognut se u sramu, odbijajući odustat, radije umrijet nego hvala tebi Isuse, osramote Sina Božjega. Ako je karakter Isusa Krista ušao u tebe i u mene, on nas je učinio poput Krista. Učinio nas je poput njega što se tiče svrhe. Učinio nas je poput njega doista. Blagoslovljen bio Bog, ovo John Gillet govori. Njegov duh je usađen u nas. Blagoslovljen bio Bog. Ista neugasiva vjernost, ista snaga i odlučnost koja je karakterizirala Sina Božjega. Ovo vam ljudi ne znaju, a većina ni ne želi čuti. Ne, prijatelju, rečeno je to bilo u Šibeniku. Ti kad se krstiš Duhom Svetim, ti si, ako si dobre volje, tek započeo svoje putovanje. Hvala ti Isuse, do srca Božjega, gdje ti prisvajaš njegovu prirodu, gdje u tebe zaživi karakter i osobnost Isusa Krista. Krist u nama nada slave, Kološanima 1.27. A dotad se od tebe zahtijeva puno toga o čemu ćemo govoriti sutra. Hvala tebi Isuse, zahtijeva se potpuno predanje, umiranje za sebe, nepokolebljiva vjera, život pravednosti i svetosti. I onda mi idemo iz milosti u milost, se po duhu suobličavamo sa Kristom Isusom, po drugim Korinčanima 3.18. Kršćanski život je određen da bude Bogu naličan, da bude život veličanstvenog svetog trijumfa. I taj trijumf je proizveden u nama kroz neprestani utjecaj i prebivajuće prisustvo duha trijumfalnog Krista. On nas uvodi u njegovu prirodu, hvala tebi Isuse, i u pobjedu koju uživa. To je onaj čuveni Efežanima 2.6. On nas je Efežanima 2.5 uskrisio, oživio i posijao pored sebe na nebesima, gdje Krist sjedi na prijestolju slave, da dijelimo njegovo veličanstvo i njegovu moć. On nas uvodi u svoju prirodu i u svoj trijumf kojega on uživa. Doista sazrijeli kršćani, ovo je jako važno. Znači, ovo je nemoguće postić bebama i ovo ne daje krštenje u Duhu Svetome kao početno iskustvo, kao što ljudi misle da će netko doći, da će se pomoliti nad njima i da će oni ovo postić. To nitko nema i ne može imati. Zato oni osjete nešto i to je to što mogu na početku, eventualno zbog upliva duha nešto i izgovaraju, jer je tako doista kad je krštenje u duhu, jer je izljevali, to je to. Nema u njima onoga, hvala ti Isuse, što je svrha tog iskustva, a to je da mi postanemo Kristu nalične, da njegov karakter u nama živi, da mi živimo pobjednički život sa Kristom Isusom, da postanemo Bogu nalične.
Do tamo nas vodi iskustvo krštenja u duhu, koje mora biti neprestano i sve više rastuće, iz milosti u milost. To mora biti neprestano krštenje u Duhu Svetome, sve veći i dublji upliv Duha Svetoga, kroz kojega mi mijenjamo, ili On uz našu suradnju mijenja našu prirodu na sliku Sina Božjega, po drugim Korinčanima 3.18. I mi toga moramo biti svjesni. I do toga se, prijatelji, ne dolazi samo molitvom. Do toga se dolazi molitvom i svetim životom, o čemu sutra. Hvala tebi, Isuse, gdje se posuda doista čisti da može zaprimiti sve više Duha Svetoga. Dobro, hvala tebi, Isuse, i taj kršćanin koji u sebi ima pobjednički duh Isusa Krista, ima povlasticu da to isto prenosi, tu istu pobjedničku ili nadvladavajuću silu i duh drugim životima, i to kroz silu Duha Svetoga. To je zašto su kršćani sjedinjeni s Kristom. To jest zašto kršćani koji su sjedinjeni s Kristom žive, kreću se i imaju njihovo biće u istom životu i duhu, pazi ovo, i prema tome su reprodukcije Isusa Krista. E tamo nas vodi krštenje u Duhu Svetome, koje doista počinje sa onim početnim, hvala ti Isus, uplivom duha, kad mi primimo kao dar Duha Svetoga, kad se obučemo u silu dozgo, kad nas Duh Sveti ispuni u našoj nečistoj prirode, da nas potakne, da nas osvijesti, da nas usmjeri, da nam da snagu da težimo za ovim. I evo John G. Lake, stoga ljubljeni, molite do kraja, dok ne izmolite. Hvala tebi, Isuse. Bog će doć, Bog će doć s više jezika nego ste ikad čuli, Bog će doć s više sile nego su vaše oči ikad gledale, Bog će doć s valovima nebeske ljubavi i slatkoće, i blagoslovljen Bog, vaše srce će biti zadovoljeno u njemu. Molite dok ne izmolite, molite dok ne postignete. Hvala tebi, Isus. Naučit ćemo sutra da nije dovoljna samo molitva, nego potpuno predanje i sve život. Ali evo, dolazimo s ove strane. Dakle, ja bih htio da mi ovo razumijemo. Zašto se to ne događa? Zato što ljudi kao prvo ne znaju za to, pa ne mogu tome stremiti. Kako ne znaju za to, ne znaju ni kako se do toga stiže. I isto tako nemaju ni potrebnu odlučnost ni snagu da za time streme do kraja, koja je nužna da bi mi postigli obećano, hvala ti Isuse, i osigurano pravo ovo istinsko krštenje u Duhu Svetome, kad se mi suobličavamo sa njime. Ja mislim da mi ovo moramo razumjeti. Vidi ovo, vidi što kaže, hvala ti Isuse. Pazi što kaže, sve barijere tvoje prirode će se srušiti pred žudnjom i odlučnošću tvoje duše. Dakle, mi to možemo vidjeti u životu kad mi doista za nečim istinski stremimo i fokusirani smo na to. Toga je jako malo. Sve u nama se sublimira u tu jednu kretnju i odlučnost, i mi onda postižemo. I pogledajte sebe, i da li mi ulažemo isti napor, i da li imamo istu žudnju i odlučnost ovog što se tiče, i odgovor će biti ne. Pitanje je zašto? Zato što nismo ispravno podučeni ni motivirani. Mi ne znamo koji je cilj. Kad ste vi čuli u crkvi da je cilj da postanemo replike Isusa Krista? Čut ćete da se to ne može. Zbog čega nam je dan Duh Sveti? Pa da ostvari u nama isto što je ostvario Isusu koji nam je prethodio. Da uživamo istu baštinu kao i On, čiji smo subaštinici po Rimljanima 8.17. Dakle, sve barijere ili prepreke vaše duše će se srušiti pred žudnjom i odlučnošću vaše duše. Sve prepreke koje su ikad postojale će nestat pred vašom žudnjom i odlučnošću. Hvala tebi, Isuse. Sve bolesti koje su ikad postojale u vašem životu će nestat pred žudnjom i odlučnošću vaše duše, kad su žudnja i odlučnost postali jedno sa velikom svrhom i molitvom vašeg srca. Kad je molitva vašeg srca i žudnja toliko intenzivna da ona apsorbira sve vaše sile, e onda je vrijeme njezinog ispunjenja blizu.
A mi pogledajmo naš dan, koliko je ovo nama doista bitno i koliko mi, koliko mi odvajamo vremena da bi mi doista postigli, koliko mi doista vapimo pred njime. Kad je ta očajna žudnja kombinirana sa dubokom odlučnošću, odgovor mora doći. Ta žudnja i ta odlučnost su što dovode do uslišenja. To je kreativna žudnja i kreativna odlučnost. E vidi, toga nama nedostaje. I svrha ovih biblijskih poduka je probuditi tu glad i žudnju u srcu, koji postaju neugasive. I samo i On može ugasiti kad mi jednom dođemo do ispunjenja te žudnje, a ne da mi odustanemo nakon dvije molitve, hvala tebi Isuse, i nakon što nismo odmah dobili to što smo htjeli, što smo vidjeli kod nekog drugoga, nismo doista ni razumjeli o čemu se to radi. Evo, tu navodi isto jednu ženu, zanimljiv je slučaj, evo ovo sam rekao neki dan njoj da ću ovo navesti. Kaže, žena je, John G. Lake govori, žena mi osobno svjedočila jedan dan u vezi ove činjenice, znači te potpune predaje žudnje srca gdje se sve sile biće sublimiraju u tu jednu jedinu kretnju koja ruši sve prepreke pred sobom dok ne postignemo. Žena mi osobno svjedočila i rekla je da je gubila vid, da je postala slijepa i bilo joj rečeno da nema više nade da se njezin vid spasi. Ljudska pomoć ili ljudska sredstva joj ne bi napravila nikakvog dobra. Netko joj je otvorio, znači malo joj je otvorio, znači dao je mogućnost da postoji, znači da joj se vid obnovi kroz silu Božju. Neko je natuknuo, ja bih rekao, da postoji mogućnost da silom Božjom dobije nazad svoj vid. I ona nije bila vrlo dobro podučena, ali je rekla, svakog dana u sljedeće 4 godine ja sam dala dnevno 2,5 sata bez prestanka izražavajući žudnju svog srca da mi se vrati vid. I nisam samo to izražavala riječima, nego sam zazivala silu Božju da u mene nanovo stvori funkciju vida i da moje oči jasno vide još jednom. I na kraju te 4,5 godine, reče ona, moje su oči bile savršeno kao prije. E ovo je nagrada ustrajnosti, žudnje i odlučnosti spram Boga. Hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse. Da li je tvoj vapaj Bogu neprestan? Da li je tvoj vapaj Bogu neprestan? Koliko ti doista iskreno žudiš u svom srcu? Postepeno kako se životne sile koncentriraju u sebi i usklade sa tom snažnom žudnjom, dok sveti koji djeluje kroz tvoje srce je usmjeren putem te žudnje i koncentriran na tu specifičnu točku, i to raste svakog dana zbog neprestane žudnje i odlučnosti da tvoja duša dobije ono što žudi. E onda dolazi odgovor. Volimo te Isusa. Koliko smo mi doista odlučni, ne, ljudi nisu odlučni i ne žele uložiti napor, nije li to tako? Tako je sasvim izvjesno. U istoj knjizi, John G. Lake, navodi se isto, on je bio tamo kad je počelo. Dakle, 906. u Los Angelesu, u jednoj napuštenoj misijskoj postaji u takozvanoj Azusa ulici, je započeo pentekostalni pokret. Od tamo se on raširio svijetom i John G. Lake je bio dio toga, pa onda on govori sa lica mjesta kako je počelo. To je trajalo 9 godina i kažu očevici da je godinama, znači to kažu očevici ili možda tjednima, mjesecima, s vremena na vrijeme, vatreni stup bio s neba neprestano, vatra je neprestano padala s neba na tu misijsku postaju. Kakav je bio izljev duha, od tamo je krenuo pentekostalni pokret. Hvala tebi Isus. Pa kaže ovako, je baš zanimljivo, Tom Seymour, Božji čovjek koji je pokrenuo duhovni preporod iz u Azusa ulice, koja je pomela svijet, hvala te Isus. Za Toma Seymoura, čovjeka Božjega
koji je pokrenuo preporod u Azusa ulici, koji je pomeo svijet, iskra, ovo je važno, koja ga je potpalila na njegovo putovanje, je bio život Charlesa Parhama, kojeg je Bog koristio da obnovi duhovne darove Duha Svetoga Crkve. Hvala ti, Isuse. I onda sad govori o tome kako je Tom Seymour slušao Charlesa Parhama i kako je, dok ga je slušao i dok je ovaj svjedočio o svom dubokom iskustvu sa Svetim Duhom, on u srcu njegovom probudio duboku žudnju za tim Duhom Svetim i darovima za koje on vidio da njemu nedostaju. On je poznavao Boga kao njegovog spasitelja i posvetitelja. On je znao za silu Božju da iscjeljuje, ali dok je slušao Parhama, to je svrha dakle ovih svih poduka da se probudi glas, ali dok je slušao Parhama, on je postao uvjeren u još veću stvar, u krštenju u Duhu Svetome. I on je otišao za Los Angeles bez da ga je primio, ali kako je rekao, bio je odlučan propovijedat sve što je od Boga ili cjelokupnu Božju poruku ljudima, bez obzira da li on to primio ili ne. I ovo je što je kasnije meni rekao John Gile, on je to čuo od njega uživa. Prije nego sam susreo Parhama, bila je takva glad da imam više od Boga u mom srcu, da sam ja molio po 5 sati na dan 2,5 godine. Dakle, govorimo o čovjeku koji je pokrenuo pentekostalni pokret, koji se proširio cijelim svijetom sa svim darovima duha, očitovanjima Duha Svetoga, u ono hladno, mrtvo, tradicionalno, sprovodno kršćanstvo koje je tad vladalo, razumsko kršćanstvo. John G. Lake je bio dio toga. Pazi sad. Znači, po 2,5 godine, 5 sati, 2,5 godine je molio da dobije više od Boga, jer je imao toliko glad u srcu. I kad sam došao u Los Angeles, ta glad nije bila manja, nego još veća, i molio sam: Bože, što da čini? Na duh mi je rekao: moli više, jer ima još boljih stvari koje treba uživati u duhovnom životu, ali se moraju tražiti u vjeri i molitve. Rekao sam mu da sam molio 5 sati na dan do sad, ali mi nije odgovorio. Stoga sam povećao moje satove molitve na 7 i molio sam godinu i po, još godinu i po 7 sati dnevno. Molio sam Boga da mi da što je Parham propovijedao. Znači, on je došao sa tom glade, a nakon što je vidio Parhama je išao sa još većom glade i povećao je sate molitve. Molio sam Bogu da mi da što je Parham propovijedao stvarnog, znači, Duha Svetog i vatru, ljubav i silu Božju kakvu su apostoli imali. Bog je takvu silu, takvu glad stavio u srce tog čovjeka, da kad je vatra Božja došla, da ga je proslavila, glorify him. Ja ne vjerujem, kaže John G. Lake, da je jedan drugi čovjek u modernim vremenima imao tako predivnu poplavu Božjeg duha u njegovom životu nego taj dragi čovjek. Slava i sila stvarnog Duha Svetoga koji su pomeli ovaj svijet. Taj blagoslovljeni čovjek, kaže John G. Lake, je propovijedao u mojoj crkvi, 10,000 ljudi ga je slušalo, kad su slava i sila Božja počivali na njegovom duhu, i ljudi, muškarci i žene su se tresli i drhtali i plakali Bogu, vapili Bogu, jer je Bog bio s njime. Znači, ako ja mogu ovo povezati, čovjek je sve skupa 6,5 godina neprestano molio i povećao je sa 5 sati na 7 sati i onda je primio. Hvala tebi, Isuse. Tom Seymour je, sad sam Tom Seymour govori, ja se pitam za čim vi gladujete. Jel imate vi stvarnu božansku glad, nešto za čim vaša duša čezne? Ako imate, Bog će vas uslišiti. Bog hoće vas uslišiti.
kroz svaki zakon duha kojeg mi poznajemo, odgovor mora doći. Zato smo čitali. Znači, on je Isus je nama ovdje otkrio zakon duha. Tko doista moli i nastavi molit i ne odustane, nego ustrajava, brzovit je i dodijavamo. Kroz svaki poznati zakon duha, odgovor mora doći. Mora doći i hoće doći. Blagoslovljen bio Bog, hoće doći i doće na više načina nego ste ikad mogli sanjati. Hvala tebi Isuse. Evo još ću samo jednu situaciju izdvojiti pa ćemo završiti jer se uklapa u ovo. Kenneth Hagin je bio primijetio, ja sam njega slušao kako je ovo govorio, primijetio je bio da u njegovoj crkvi nema darova Duha Svetog, osim što ljudi govore u jezicima i što imaju tumačenje jezika. Znao je, normalno poznavao je pismo, da je crkvi osigurano i omogućeno puno više. I on je odlučio, to je odlučio, da će svaki dan moliti sat vremena da će moliti, hvala ti Isus, da bi bilo očitovanje Duha ili darova Duha u njegovoj crkvi. I s obzirom da on noćni tip i da nije htio uznemiravati nikoga, on bi se tijekom noći dizao dok bi ljudi spavali, njegova žena i djeca, i on bi se dizao i spuštao iz svoje sobe dolje u dnevni boravak, kleknuo i onda bi govorio u jezicima jedno kraće vrijeme, par minuta koliko bi znao, govorio bi na engleskom jeziku razumom jedno par minuta koliko bi mogao, i onda bi ostatak govorio u jezicima, i tako mjesecima. Kaže, jedne večeri jedan dan se samo našao dolje, uopće se ne sjeća na koji način se spustio, samo je sebe vidio na koljenima, toliko me to prešlo u rutinu. I dok je jedan dan tako molio i pojačao molitvu i duže molio, e onda mu se Isus objavio. I rekao mi, ovako mu je rekao, 47. nakon drugog svjetskog rata doće preporod isciljenja u Ameriku i trajat će 10 godina, traje do 58. I on je to zapisao na papir i točno tako se dogodilo. I tu su krenuli onda veliki evanđelisti i veliki iscjelitelji koje je prethodio William Branham, a bilo ih je 120 koji su ga pratili, među kojima je bio i Kenneth Hagin, i tu je krenuo Voice of Healing, takozvani, i to je bio veliki preporod u Americi. Kasnije on doznao, Kenneth Hagin, da su i drugi ljudi isto tako molili i vapili, da nije on bio jedin, ali on nije znao za njih i oni nisu znali za njega. I molile su, i molile su, i ustrajale su, i onda je probuđenje došlo. I molile su, i molile su, i ustrajale su, i onda je probuđenje došlo. Dakle, on je svaki dan donio odluku, hvala ti Isuse, donio je odluku, bez obzira, jer je znao da nam to prepada, i vidio je da nema toga, da nema očitovanja. I on je ustrajao dok odgovor nije došao. Kaže on, ali to se nije dogodilo zato što sam ja tako gubio dane, gubio sade, čineći što god je moje tijelo htjelo da činim. Zato Pavle kaže, nakon one misli da trčimo, da pobjedimo, kaže, ja krotim moje tijelo da ne bi, nakon što sam propovjedao drugima, sam bio odbačen. Kaže Kenneth Hagin, to nije došlo tako što sam se ja tako laganica šetuckao po svom danu i što sam činio što god moje tijelo hoće. Znaš, malo sam gladan, pa mi je malo do slatkoga, pa idem malo spavat, pa evo prijatelj mi je ovako, znaš, ne nego potpuno predanje. Hvala tebi Isusa. Otkrovenja i vizije su došle po duhu kako sam čekao pred Bogom u molitvi sat za satom. Sat za satom, sat za satom, u zajedništvu s njime i moleći u drugim jezicima. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Evo ovdje bi ja stao za danas, samo bi još rezimirao pa ćemo čut vas. Ono što mi se čini važno da mi razumijemo je sljedeće, a to je koja je svrha krštenja u Duhu Svetome, jer to crkva ne zna i o tome ne govori. Uobičajeno iskustvo ljudi, oni vam se time diče kao paunovi, hodaju kao kokoti, misle da su nešto postigli, a nisu ništa, tek im je dana prilika, hvala ti Isusa, životi su mi dalje Bogu protivni, prepuni su razno raznih zala i nečistoća, i hvala ti Isusa, nemaju doista u sebi živo svjedočanstvo Isusa. Jesu doista nešto doživjeli? Ja mislim da tu treba
provesti vrijeme da bi to razmijenili. Koja je svrha, konačna svrha krštenja u Duhu Svetome? Jest da nas Duh Sveti Boži uz našu suradnju suobliči sa karakterom, prirodom i time djelovanjem Isusa Krista. Da mi doista postanemo tijelo Kristova iz slave u slavu po Duhu Gospodnjem, po drugim Korinčanima 3.18. To se ne može postići kroz molitvu samo, o tome sutra, ali molitva prethodi, jer je nama potrebna snaga da počnemo i da se pokrenemo. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. S tom snagom mi onda trebamo služiti kao što su svi ovi vjerni sluge služili predano, odustali od svega, zapostavili sebe, svoju obitelj, tijelo, da bi mogli služiti Isusu da blagoslovi druge. To isto ljudi zaboravljaju. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Jednom kad smo mi otkrili koji je cilj, kad smo vidjeli koliko je cilj veličanstven, e onda mi moramo sebe preispitati koji su naši motivi da mi idemo k tom cilju. Da li je to neki osobni razlog, vlastiti interes, da li je to ugled i slava i čast, neka materijalna dobit, ili mi doista želimo u potpunosti podložiti sebe i njemu poslužiti. I ako je motiv pravi i srce odlično i ta žudnja se zapali u nama, e onda treba uvjere da mi tražimo što nam prepada, poznavajući zakone božanskog reda, ustrajat koliko god treba. E onda ne odustajemo. I to neodustajanje pokazuje na vatru žudnje koja je ispravna, u kojoj je sam Bog i koji hoće uslišiti tu žudnju, jer onda smo mi u toj žudnji zajedno s njime i onda treba molit i moliti ne odustajat. Ja godinama molim za neke stvari koje su se sad počele očitovati. Što ja vama ne govorim, a i nema vam razloga govoriti. Ja godinama molim za neke stvari koje su se tek sad počele očitovati. Dugotrajna molitva, ustrajna, srdačna, iskrena. Ona oslobađa ogromnu božansku silu, Jakovljeva 5.16, proširena verzija, koja je dinamična u svom djelovanju. Svi ovi veliki ljudi, evo ko što možete vidjeti, sva velika probuđenja su počela tako da je neko molio. Ja se sjećam Charles Finney, on je poznat po velikim probuđenjima. On bi se dizao svako jutro u 4 sata i molio bi par sati, 3, 4, 5 sati, išao bi u polje i molio sam i vapio i zaklinjao i hvala ti se, primao bi takvu silu i takvo vodstvo da bi se gradovi znali obraćati prije nego što on dođe u grad, samo zato što bi dolazio u općinu. Hvala tebi Isuse. Ali to ljudi ne znaju, oni misle da će se neko pomoliti nad njima i da će se promijeniti njihova pala priroda, da će on imati veliku službu. Vi morate znati da iza svake takve službe ogromna žrtva, veliko predanje, iskrena, duboka molitva i život svetosti, o čemu sutra. Sutra ćemo govoriti o životu svetosti, to mnogi ne razumiju, pa ćemo naučiti kakvo je predanje imao i kakav je život svetosti vodio John G. Lake da bi mogao primiti Duha Svetoga u takvoj mjeri. Duh Sveti Božji, evo sinov smo to na predavanju govorili, ne podnosi otpor koji se nalazi u nama kad smo mi puni nečistoća i zloća zbog naše vlastite volje. Mi se moramo od toga očistiti. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Evo ja bih htio razbiti tu jednu uvriježenu ideju, najprije da su ljudi koji su se doista krstili, koji su se evo naučili smo zaljubili, da su oni doista zreli u ljubavi i sposobni ostvariti istinsku ljubav. One su jako daleko od toga i nisu sposobni za to u tom stanju, ali im se pruža prilika. Još je dalek put k ostvarenju i zahtjeva potpunu žrtvu, veliko predanje, ustrajnu molitvu i život u svetosti. Na što većina nisu spremni, niti su toga svjesne i zato i nema rezultata i zato su većina kršćana impotentne. Drugim riječima, pučki rečeno, od njih nema nikakve koristi za Kristovo tijelo. Iako je milost dostupna Duha Svetoga doista za sve. Bezgranična milost je nama dostupna. Zašto je mi ne uživamo? Hvala tebe Isuse. Iako smo mi ovo doista u našem srcu spoznali i odlučili, onda treba ustrajati do kraja. Mi moramo biti odlučni uspjeti, riješiti da nećemo odustati. Iako je motiv našeg srca ispravan, što on zna i on vidi da nas može iskoristiti u službi, e onda uslišenje hoće doći.
I mi se hoćemo kretati slave u slavu, iz milosti u milosti, biti sve više i više nalik Isusu Kristu. Hvala tebi Isuse, evo Isuse, volimo te Isuse. Evo još jedna priča, ja ću još jednu priču. To je priča sin od Kenneth Hagina. Kaže on ovako: Svi ljudi normalno gledajući službu mog oca htjeli bi imati očitovanja duha i darove duha i koje moj otac ima. Ljudi ne znaju na koji način je on postigao to i s kojim predanjem i s kojim radom. Kaže on, ja se sjećam svoga oca koji je neprestano sjedio u uglu tamo za radnim stolom i nad Biblijom i drugim knjigama na temu proučavao. Kad bi mi djeca došli iz škole, on bi bio tamo i on bi se ustao, sjedao s nama za stol, pomolio se, ručao, pričao s nama, onda bi mi išli svojim poslom. On bi se vratio i radio. Onda bi došla večer, mi bi se vratili sa igre, on bi i dalje bio tamo, proučavao, molio, slušao druge velike sluge kako su oni živjeli, digao bi se, sjeo bi s nama za stol i pomolio se večera, otpratio nas na spavanje, ispričao nam priču iz Biblije i tako. I onda bi se vratio, opet bi proučavao, jer on cijelu noć ne bi spavao i tako stalno. Mi bi se digli ujutro za školu, on bi dalje bio tamo, digao bi se sa stola i onda bi sjeo s nama za stol, doručkao, pomolio bi se, ispratio bi nas u školi i onda bi se opet vratio, opet isto. I tako godinama. A evo nas, imamo fantastičnu ideju, idemo mi na neki karizmatski događaj, sad će se neko pomoliti nad nama i evo ga, sad ću ja biti pun duha, imat ću veliku službu i svi će znat za mene i tako. Ja vam moram reći da se to neće dogoditi, a već ste neki mogli to i naslutiti. Veliko predanje, potpuna žrtva, život u svetosti, ustrajna, dugotrajna molitva i riječi duboko usađene u srce. Hvala tebi Isuse i sve to zajedno s Isusom, ništa sam i svojim snagama. Čisto da znate. Nastavljamo sutra točno gdje smo stali, život posvećenja sutra. Hvala ti Isuse, amen.